Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Gospodarske minute HRT-a. U ponedjeljak u Opatiji počinje 22. drvno-tehnološka konferencija. Zašto je to gospodarski zanimljivo? Pa zato što europska, na šumi bazirana bioekonomija ima ključnu ulogu u postizanju dugoročnih ciljeva Europskog zelenog plana. Oni obuhvaćaju klimatsku neutralnost, kružnu bioekonomiju, učinkovitost resursa, gospodarski rast i stvaranje novih radnih mjesta. A kad tome dodamo da je 48% hrvatskog teritorija pokriveno šumom i godišnje posjećamo preko 7 milijuna kubika drvne mase, čini se kao da smo bioekonomski Eldorado, obećana zemlja za drvno-prerađivački i šumarski sektor jugoistočne Europe. Je li to doista tako, reći će nam naš današnji gost, direktor Hrvatskog drvnog klastera, gospodin Marijan Kavran. Gospodine Kavran, dobrodošli. Još bolje vas našao. Recite, kakvi su financijski rezultati i stanje sektora? Jesmo li zaista bioekonomski Eldorado? Pa stanje je generalno dobro. Imamo, ja bih rekao, jedan važan, značajan udio u hrvatskom gospodarstvu. Također, unutar Europske unije ovaj sektor sudjeluje sa vrlo visokim postotkom. Zapošljavamo nekoliko miliona ljudi, ali evo, nažalost, 2024. godina u financijskom smislu, kako ste pitali, označena je kao vrlo loša, jer nam oko 2/3 tvrtki je ostvarilo negativan rezultat, ali što je još gore, 80% velikih tvrtki je bilo u crvenom, u minusu prošle godine. Pa zašto? Pa evo, nažalost, imamo refleks jedne šire krize i globalne ove svjetske, ali isto tako tu je i problem njemačke krize koja je već kapilarno u posljednjih 2 godine pritišće ovaj sektor i to vam rezultira smanjenjem broja građevinskih dozvola, rezultira manjem narudžbama, a to se onda, sve ono što u Njemačkoj danas počinje, za godinu dana se osjeti u Hrvatskoj. Tako da evo, mi baštinimo ove godine krizu zapravo koja je počela 23. A zapravo možemo očekivati kad vidimo prve naznake rasta u Njemačkoj da će onda otprilike za godinu dana se oporaviti naš hrvatski drvni sektor. Pa zapravo drvni sektor je izvozno orijentiran, dominantno. Imamo i još uvijek izvozni suficit kao rijetki sektori u Republici Hrvatskoj, ali imamo vrlo veliku osjetljivost na događanja na europskim tržištima, tako da ona kriza 2008. 2014. COVID, posljedice, to je sve drvna industrija bila prvi pionir i prvi onaj sektor koji je signalizirao da kriza dolazi, a onda evo posljedično i prva se oporavljala čim su se stvari u Europi konsolidirale. Evo, nadamo se da će tako biti i ovaj put. Naime, još od 2003. godine konferencija u Opatiji je zapravo centralno mjesto okupljanja i drvno-prerađivačkog sektora i šumarskog sektora, regije, gotovo cijele regije. Uvijek vam dolaze i ljudi koji zaista rade u drvno-prerađivačkoj industriji i političari, šumari, prerađivači. Hoće li ove godine biti tako? Pa evo, ove godine imamo preko 150 sudionika u najavi. Naravno, regija je uvijek tu interesantna. Mi učimo na primjerima Austrije, Njemačke, Bavarske, to je vrlo indikativno. Tu su kolege iz Slovenije, ali isto tako imamo i susjede iz Bosne i Hercegovine, Srbije. Neki puta su trendovi, recimo u Bosni i Hercegovini, prošle godine već pad izvoza je bio negdje između 30 i 40%, što su bili vrlo poražavajući podaci. S druge strane, konferencija je jedna platforma za raspravu, za diskusiju i ove godine, evo, usvojit ćemo jednu deklaraciju gdje ćemo zapravo apelirati i na hrvatsku vladu, ali i na nadležne u Briselu kako bi se politike, posebice one koje se tiču ruralnog razvoja, usmjeravale prema dobrim pretpostavkama za razvoj drvne industrije. To bi značilo zadržati radna mjesta i zadržati nekakvu ovu postojeću sada razinu proizvodnje. Dobro, koje su prioritetne teme ove godine konferencije? Mene, evo, recimo, zapelo mi je za oko, svi na prvo mjesto stavljaju istek sirovinskih ugovora tijekom 2027. O čemu se to zapravo radi? Biću vrlo slikovit. Mi smo u posljednjih mjesec dana imali slučaj da je u Ogulinu zatvorena jedna tvornica. Zatvorena je tvornica parketa i 200 ljudi ostalo bez posla.
To je jedan, možda je u hrvatskoj javnosti prošlo ispod radara, jer da je u brodogradnji 200 ljudi otišlo iz jednog škvera, to bi bilo teme za vaše bitne informativne emisije. O ovom se gotovo i nije previše pričalo, ali govori kako je zapravo cijeli sektor uzdrman, kako ove krize koja je počela u drugoj polovici 2023. trajala je cijelu 2024. i sada, nažalost, nastavlja se u prvom kvartalu. Naše statistike su tu vrlo loše. U usporedbi sa 2021. kao godina iza oporavak od pandemije, mi smo vam zabilježili minus 28% pad u proizvodnji namještaja, minus 15% u preradi drva. U odnosu na lanjsku godinu, koja je bila isto tako već lošija, pali smo tu kod namještaja za nekakvih skoro 7%. To su vrlo alarmantni podaci i donositelji odluka moraju uzeti u obzir te trendove i treba sjesti i napraviti neke strategije. Naravno da je sirovina i raspoloživost sirovine ključna tema, jer ako sirovina iza 2027. godine neće biti dostupna domaćoj drvnoj industriji, onda će doći do stagnacije u investicijama, tvrtke će se okretati možda nekakvim drugim rješenjima. A čujte, imamo i problem sa biomasom, sa istekom 14-godišnjih ugovora. Znači, puno se toga... Istekom ugovora sa kim? To su ugovori o povlaštenoj prodaji električne energije. Mi u Hrvatskoj imamo jednu dosta dobro korištenje drva za proizvodnju električne energije. Oko 100 megavata je ta proizvodnja i ona se bazira također na ruralnim područjima i te tvrtke djeluju sad od 8 do 14 godina, su one već u funkciji i sad se treba to obnoviti, treba novi model pronaći. Ponovno trebamo vladu za novi model, naći rješenja kako bi se nastavilo s tim vrstama proizvodnje. Dakle, ključni partneri ovdje će biti vlada i... Uvijek je vlada, ali imamo ovdje Hrvatske šume. Naravno da nekakva atmosfera koja je nastala ovdje posljednjih mjeseci oko šumarstva, cijelog sektora, a posebice tvrtke Hrvatske šume nije bila dobra. Jer se fokus stavlja na nekakve kriminalne radnje, a nije se stavlja na ovo što ste vi u najavi stavili kao Europa se okreće bioekonomiji. Europa vidi šume kao glavni, ključni alat za borbu s klimatskim promjenama. I to će utjecati, iako bi dopunio, rekli ste, sječivi etat je 7 miliona kubika godišnje. Točno je, ali prirast je preko 10 miliona. Znači još imamo... Mi imamo, pazite, od 30% se svake godine povećavaju te drvne zalihe. Znači mi stavljamo to u nazovimo jednu banku drvne mase i naravno sječe se jedino dobrim gospodarenjem. Vidite, u Hrvatskoj 250 godina je duga tradicija, 260 godina tradicija tog gospodarenja šumama. To je jedna germanska, jedna austrijska škola, zahvaljujući kojoj mi imamo danas jedan poprilično dobra uravnoteženi situaciju gdje zapravo sjećemo manje od onog što priraste. A ako bismo nastavili s dobrim politikama, jer gledajte, spomenuli ste konferenciju od 2003. Da. 2006. Vlada, tadašnji ministar Čobanković, pokrenuo je prvi sustav poticaja, potpora koji su išli prema sektoru. I to je rezultiralo time da je sektor došao na 10-11% hrvatskog izvoza. Bio je vrlo bitan faktor zapošljavanja na ruralnim područjima. To je ostalo do danas. U međuvremenu su se dosta izmijenila struktura. Imamo dosta stranih subjekata koji su došli ovdje, preuzeli u toj tranziciji koja se događala i 90-ih. Svi se sjećamo Šavrića i nekih drugih velikih giganta kojih više nema. Oni su danas samo u nekoj našoj memoriji. Znači, ta cijela scena se promijenila, ali što je bitno? Najveći dio te sirovine, svih tih 30 godina se prerađivao u Republici Hrvatskoj i na tome je radilo negdje oko 55.000 ljudi, ukupno šumarstvo, drvna industrija, cijeli sektor. Sada je taj broj smanjen negdje na 42-3 tisuće ukupno. To je 20% pad. Pa, apsolutno. Ali gledajte, to je nekako i normalno, jer u novom vremenu, u 21. stoljeću, ne možemo na starim paradigmama, stare vrste industrije i tako dalje. Mi smo još vrlo dobri
kako su nam predviđali veliki pad, je li ispalo da će digitalizacija, da će IT sektor preuzeti i zauzeti ključnu ulogu u razvoju hrvatskog društva. Mi smo ovdje doživjeli jednu transformaciju, cijeli sektor, i sada zapravo na jedan vrlo, ja bih rekao, staložen način se pristupa planiranju, ali čujte, planiranja iza 27. ako neće biti dugogodišnjih ugovora, bit će vrlo teško. Tvrtke će morati razvijati neke izlazne strategije. Sami ste rekli da zapravo imamo veći prirast nego što koristimo šuma. Znači, klimatske promjene ne odražuju se na količinu raspoložive sirovine? Ne možemo tako reći, nažalost, jer klima je nešto što utječe u svakom slučaju i na gospodarske tokove, utječe na politike. Dobro je što je Europska komisija, odnosno i cijela Europska unija, percipira šume kao glavni element bioekonomije, kao glavni ponor ugljika, znači kao prostor gdje će se sav ovaj proizvedeni ugljik uskladištiti. Samim time možemo očekivati neke poticajne politike Brisela na taj način, ali i neke restrikcije. Uvode se EUDR, uvode se neke, evo to je odgođeno za, znači do kraja ove godine, tako je, ali na taj način stvara se jedna, možemo reći, vrlo loša atmosfera gdje treba evidentirati, geolocirati svako stablo koje se posjeće, mora biti njegova lokacija dostavljena u europsku administraciju. Kako bi se zapravo na globalnoj razini, s jedne strane mi smo sretnici što živimo u Europskoj uniji, koja je zapravo i najdemokratskija i prednjači u mnogim politikama, u energetskim, okolišnim i tako dalje, ali u nekom sistemu ona postaje i uvodi neku pretjeranu regulaciju od nekih područja, tako da ćemo mi sad morati brinuti u toj politici o šumama u Indoneziji, u Vijetnamu, u Brazilu, što nam zapravo i nije tako, ja bih rekao, zgodno, jer na taj način ćemo usporiti i ovu našu proizvodnju koju imamo ovdje u Europi. Ali baš tu sam vas htio pitati, naime Europa je počela bitku za šume, uvela je nekakva nova pravila, novom uredbom, dakle Europske unije, obuhvaćene su deforestacija i degradacija šuma. Možda da pojasnimo gledateljima, deforestacija je tamo gdje se uništavaju šume, odnosno gdje se režu šume, da bi se na tom mjestu bili poljoprivredna zemljišta. Jel? I od sljedeće godine, sa ovom odgodom, zapravo na tržište Europske unije neće smjeti ući proizvodi koji su nastali na području koje je deforestirano. Ako s jedne strane imamo da neka ograničenja u tom smjeru, dakle o nekim indonezijskim, brazilskim i šumama, nije li to zapravo poticaj hrvatskim i europskim šumarima? Hoće li oni imati više prostora ako imaju manje konkurencije? Moramo reći kako se te paradigme mijenjaju. Već sam spomenuo novo vrijeme. U tim novim europskim politikama pojavljuju se ekolozi kao jedan bitan, ja bih rekao, faktor koji određuje razvoj mnogih sektora. Tako i ovog sektora također. Ovdje u Hrvatskoj nemamo problem sa smanjenjem šumskih površina, što više. Šumske površine se povećavaju, što zbog dobrih politika, bilo Hrvatskih šuma ili drugih aktera, tu su i privatne šume vrlo važne. Sad imamo novu shemu PEFC, imamo već FSC shemu koja brine o toj održivosti šumarstva. Sad za privatne šume imamo i tu novu shemu PEFC, što je Hrvatski savez udruga privatnih šumovlasnika upravo dobio u Vijetnamu. Evo, prošli tjedan je dobio taj certifikat, odnosno mogućnost izdavanja certifikata. Tako da te površine se ne derogiraju, što bi one se povećavaju. Nažalost, one se u Hrvatskoj povećavaju zapuštanjem poljoprivrednog zemljišta. Upravo obrnuto. Obrnuti proces, ali zapravo Unija kaže ne, mi brinemo o svim šumama, o europskim šumama, to isto znači brinemo o šumama u Rusiji, koja ima 22% svih svjetskih šuma, naravno. Ti svi globalni procesi i politički procesi, sve to što se događa trenutno u svijetu ne ide u prilog sektoru, naravno da ne ide, jer su destabilizirani mnogi ti i logistički i drugi procesi, ali sa stajališta CO2 šuma je najbolji ponor ugljika i šuma je zapravo, evo, već u Sjedinjenim Američkim Državama razvijaju se sheme koje omogućuju plaćanje određenih poticaja vlasnicima šuma kako bi ostavili te šume neko vrijeme bez sječe, znači neki no management,
O tome se u Hrvatskoj sad razmišlja, ali ide nam to sporo. I onda bi vlasnici dobili određene naknade za to što nisu koristili šumu, što su pustili da ona zapravo odradi ovaj apsorpcijski potencijal. Dobro, ali da probamo pojasniti gledateljima, dakle, sjeća drvene mase i tako se zove obnavljanje šuma zapravo nisu deforestacija. Dakle, ne postoji zapreka o tome da se iskorištava sirovina, jedino da se ona ne koristi tako da se posjeća šuma pa onda tu krene neka druga kultura. Biću vrlo slikovit. Postoji jedna narodna poslovica u planinskim predjelima koja kaže sjekira šumu čuva. Znači, vi morate intervenirati u šumi. To postoje određena pravila. Naši kolege šumari su vrlo, vrlo precizni. Znaju za svako stablo koliko miliona, milijardi stabala postoji, u kakvom su zdravstvenom stanju. Nažalost, ove klimatske promjene odražavaju se i na zdravstveno stanje šuma. Imamo veliki problem u Slavoniji sa stjenicom, imamo problem sa odumiranjem sastojina i jasena. Potkornjaci napadaju naše četinjače u Gorskom kotaru. Sve to utječe kasnije na kvalitetu sirovine. Imamo enormno veliki problem sa šumom Spačvom, koja je najveća hrastova šuma u Europi, koja je stradala. Sad će biti 2 godine u tom velikom vjetrolomu. I sva ta velika količina, to je preko 4 miliona kubika sirovine, to je izašlo na tržište, to još uvijek se plasira na tržište, ali kvaliteta znatno opada. Što drvna industrija može napraviti sada? To je pitanje. Jel? Tako da imamo puno otvorenih pitanja koje traže jednu ozbiljnu raspravu sa decision making razinom, sa vladom, sa nadležnim ministarstvima i zapravo ne odgovara nam ova jedna, ja bih rekao čak i situacija u koaliciji koja zapravo šumarstvo stavlja negdje sa strane, čeka se tu sa tim nekakvim procesima da se to završi, a s druge strane nama ove situacije, ovi negativni rezultati, tržišne situacije, pomanjkanje tržišta na dnevnoj bazi utječu i tvrtke nemaju vremena čekati da se postignu nekakvi dogovori, jer nas ovi problemi pritišću na dnevnoj bazi. I možda za kraj imamo RED 3 direktivu za energiju. Što ona znači za šume? Vidjeli smo da postoji tendencija pogoršavanja ili recimo da Europska komisija želi u svakom segmentu izboriti se za veću razinu održivosti. To bi značilo da svo drvo koje dolazi u energetiku već za postrojenja veće od 1 megavata mora imati posebni dokaz o porijeklu, zapravo gdje se dokazuje kako je drvo pridobiveno na neki pravi način, održivi način. I mi imamo tih dosta desetine naših kogeneracijskih postrojenja energana koje danas već su pribavile. To postoji takozvani šur certifikat, to i to koji to pokazuje. I Hrvatske šume su to isto tako osigurale, tako da RED 3 direktiva ne bi trebala previše utjecati, ali postoji druga stvar, to je pelet, to je tržište peleta. Treba država pripomoć u promociji obnovljivih izvora energije. Znate, mi imamo vjetar, solar koji su odlični, ali su dosta osciliraju, promjenjivi su. Nemate svaki dan vjetra, nemate svaki dan sunca. A drvna sirovina, biomasa, nju možete 365 dana koristiti i ona je odlična za osiguravanje ove kontinuirane proizvodnje električne energije. Tako da evo i ova nadležna tijela, HROTE, HERA, Hrvatska elektroprivreda, Ministarstvo gospodarstva, svi oni zapravo su involvirani već u te politike, u te procese. Tako da RED 3 direktiva Europske unije ne bi trebala, ja bih rekao, imati većih posljedica na poslovanje naših tvrtki, nego trebamo pojačati, jer i dalje sad negdje oko 65% peleta, drvnog peleta izvozimo, a Hrvatska proizvodi negdje preko 1% svjetske proizvodnje peleta još uvijek, što je dosta značajan. Možda treba promijeniti mentalni sklop da nam se ne dogodi da mi izvozimo pelete u Austriju, a da imamo u sred Gorskog kotara recimo školu koja se grije na mazut. To se redovito događa jer to je problem javne nabave, to je problem svih vojarni u Republici Hrvatskoj koji imaju mazut, a u biti nalaze se u Delnicama, imate vojarnu koja u okolini se proizvodi pelet i prodaje se u južnu na Siciliju, a nafta stiže iz Kurdistana ili ne znam, iz nekih drugih predjela u naša gorska područja. Evo, gospodine Kavran, puno vam hvala na dolasku u emisiju. Želim vam puno uspjeha na ovoj konferenciji. Pratit ćemo i dalje rad hrvatskog drvnog sektora i klastera.
Hvala na dolasku i pojašnjenju ovih pojmova i nadamo se da će biti puno više i promjene mentalnog sklopa kod Hrvata, a i više suradnje sa nadležnim organima. Samo ću reći, ovaj sektor je pokazao kako je žilav, kako se zna prilagoditi. On se je transformirao, dosta toga u tišini posljednjih godina, ali sada smo u jednoj poziciji kada će se teško ostvariti konsolidacija bez pomoći i vlade i Europske unije. Neke stvari će trebati malo otpustiti, olabaviti, a potencirati zadržavanje radnih mjesta i čim bolje, čim pametnije korištenje drvne sirovine. Smart way. Puno hvala još jedanput. Hvala vama na pozivu. Eto, spasimo zemlju ili vlastiti džep. Europa uvijek predvodi u novoj regulativi. Bila to zaštita osobnih podataka, energetska tranzicija ili u ovom slučaju zaštita šuma. Je li to uvijek i na kratki rok najpametnije? Procijenite sami. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i ostanite uz HTV.